κοινωνά, του σωσερόντι λί, ησίμω ιστάρι, ο δβάβεξου του. Δρενόβο μόια, βασερτσού τενοσίν, τρένοβο δράγα, πολλούρε να τρεκούν. Τρένοβο μόια, βασερτσού τενοσίν, τρένοβο δράγα, πολλούρε να τρεκούν. U ovoj emisiji bavit ćemo se govorima grada Rijeke. Počeli smo našu storiju u Drenovi, danas prigradskom riječkom naselju. Ovdje je još živa domaća reč ili zajik. Izlazi časopis, pišu se pjesme. Dio drenovske himne već smo čuli. Mi smo vazavičajnom u muzeju Drenove. Ova kuća je nekad bila talijanska granica, tako da se celo ovo područje zove granica, na granice. Drenova je dobila ime po Drenjuli. Drenjula je dren, drijenak. To je naša šumska biljka koju jako volimo i koja ima jako puno u našem kraju. U tih nekoliko rečenica čuli smo čakavsku ekavicu koja je i riječki mjesni govor, ali ne i jedini. Jezična slika grada Rijeke kompleksna je slojevita koliko i slika u većim hrvatskim gradovima. No nekada su u Rijeci postojala dva čakavska mjesna govora koja su pripadala istome dijalektu, ekavskome, a različitim poddijalektima i skupinama govora. Stvarna granica između tih dvaju dijalekata bila je Riječina, to jest most preko Riječine koji je njih razdvajao i simbolički. Na lijevoj obali Riječine, na Trsatu i Sušaku, govorio se primorski poddijalekt čakavsko-ekavskog narječa s većim udjelom i kavizama. Taj se govori danas može čuti u istočnim riječkim naseljima kao što su Trsat, Vežica, Podvežica, Pećine, Draga. Mama mi je z Grohova, to je tu blizu Drenove, uz Rečinu. Tamo se govori ekavica, a tata je preko puta selo Pašac. Tamo teče Ričina, znači to je ikavica. Tako da je i taj moj zaik više materinji naravno nego ča je to bil, ča sam imela prilike s tatom govorit i on je pomalo već prešal na ekavicu, ali pomalo je to sve skupa zmešano. Malo gromiške čakavštine, malo ove drenovske, odnosno grohovske. U Staroj Rijeci na desnoj obali Riječine govorila se također ekavska čakavica, ali ona pripada liburnijskom ili sjeveroistočnom istarskom poddijalektu. U starim tekstovima od 16. stoljeća susreće se i cakavica. U svome je opisu Rudolf Strohal utvrdio da se u Rijeci cakavizam ostvarivao u užoj gradskoj jezgri, dakle u onome dijelu grada koji se zvao Gomila, danas je to stari grad, u prvome tipu, što podrazumijeva zamjenu palatala ČŽŠ glasovima CZS. To bi dakle bilo covek zena muz, znas. A drugi tip cakavizma ostvarivao se u okolnim riječkim dijelovima, primjerice Žabica, Banderovo, Mlaka i tako dalje, a on podrazumijeva uz zamjenu ovoga č u c, dakle da se na mjestu palatala ž i š i sibilanata z i s ostvaruje palatalizirani glasovi ž i š. To bi onda značilo primjerice dakle covek, žena, šeštra, žnaš. Nje danas, nažalost, više nema. Ona se koristila negdje do 80. godina 20. stoljeća, a tada već nije bilo moguće pronaći živućih govornika koji bi potvrdili kako su im djedovi govorili. Zato su tu knjige koje čuvaju i pamte ono što ljudi zaborave. Ovo je brašno duhovno, odnosno duhovna hrana. Tiskao je Riječanin Isusovac Nikola Hermon 1693. godine za potrebe bratovštine koja je štovala raspelo iz crkve Svetoga Vida. To su molitve, litanije i slično. Evo kako je zvučalo.
stavcu poklon i pozdravljenje. Slava i cast v koji se nahaja raspelo na levem boke s kamenon od Petra Loncarica i gravca vresken grade udreno, mnogokrat me je opominala da njegovu napricetke oveh knjizicah priliku postavin, kusada tebe, bogoljubni stavce, veliken dopernesevan veseljen. Naravno, pisalo se i prije. Pronađeni su i glagoljični tekstovi. Jedan od njih je i zapisnik misni Kaptola Riječkoga iz 16. stoljeća. Radi se naime o tekstu kojemu su se bilježile mise i ostali sprovodni obredi pod nadležnošću Riječkoga Kaptola, ali i poslovne, dakle poslovna pitanja Riječkoga Kaptola. Pa primjerice, evo, jedan samo zapis. Reko smo dve večernje i velu misu Svetoj Barbare na nje dan. Naravno, glagoljski korpus obuhvaća i čitav niz drugih tekstova, jer primjerice najstariji dosad poznati glagoljski tekst vezan uz rijeku potječe iz 13. stoljeća, ali dakle za ova razdoblja ranija treba provoditi daljna istraživanja. Vjerujemo da će daljna istraživanja otkriti i nove, dosad nepoznate tekstove prema kojima ćemo dobiti podatke i o starijim razdobljima. Spomenut ćemo još i 19. stoljeće i 300-tinjak tekstova tiskanih u hrvatskim novinama Riječkom čakavicom. Evo malog ulomka iz knjige Runje i pahuljice Frana Kurelca. U ovoj rukopisnoj varijanti primjerice nalazimo i ovaj zapis. Dakle, radi se također o dijaloškoj formi. Dobra večer, Kate. Ste se natužila? Gospodinom Srokom kad ste govorila? Za cetertom urom, kad se škola fini, slala sam stapajuć pomalo za njimi. Dokle su zbrojili dvoje sorte skala, s njihovom susedom sam se sadržala. Vlih smo se zgovorile, dve al tre besede, čujem ih zaviknut, kijepul susede. Sličan govor, ali bez cakavizama, mogao bi se i danas čuti u zapadnim riječkim naseljima. Autohtono stanovništvo govori čakavicom koja pripada sjeveroistočnom istarskom podijalektu čakavskog ekavskog dijalekta, i to u naseljima Čikovići, Srdoći, Zamet, Grbci, Kantrida, Pehlin, Škurinje, Škurinska Draga, Drenova i Brašćine Pulac. Današnji Riječani svoj grad zovu Rijeka, Reka, Rika i Fiume. Evo zašto. Na desnoj se obali Riječine u starom gradskom naselju osim čakavicom govorilo i mletačkim kolonijalnim jezikom koji se naziva fiumanskim, a govornici toga govora sebe nazivaju fiumanima. Kako je i kada fiumanski govor došao u Rijeku? Je li uopće došao ili je oduvijek bio tu? S tim u vezi postoje dvije teorije. Prva teorija, odnosno zastupnici prve teorije, smatraju da se fiumanski razvio u Rijeci direktno iz vulgarnog latinskog, dok drugi smatraju da je fiumanski uvezen u Rijeku pomorskim vezama s Mletačkom republikom. Iako je grad Rijeka bio, nikad nije bio pod Mletačkom republikom direktno, budući da je bio pomorski i trgovački grad, on je uveliko osjećao utjecaj tog mletačkog mentaliteta i mletačke kulture. Danas se lingvisti slažu da su fiumanski pomorskim putem uvezli mletački trgovci. On pripada skupini kolonijalnih mletačkih govora i to je dokazano na svim jezičnim razinama. Taj se termin odnosi na idiome koji su se duž istočne Jadranske obale razvili u vrijeme kada je Mletačka republika jačala kao pomorska i trgovačka sila, pa od 9. stoljeća prema naprijed se razvijaju u pojedinim gradovima, te s vremenom nadjačavaju tamošnje autohtone romanske ili slavenske jezike. Utvrdili smo odakle je fiumanski došao. Malo je teže doznati kada je to bilo. Dokaz postojanja nekog mletačkog idioma uz fiumanski je iz 15. stoljeća. To je kancelarska knjiga, notarska knjiga Kancelare i notara de Mutina iz 15. stoljeća, koja je pisana latinskom, u kojoj su antroponimi i toponimi hrvatskog podrijetla, a neki dijelovi su na nekom mletačkom dijalektu. Dakle, to bi bio možda danas fiumanski. Nažalost, prije toga je muk tih povijesnih izvora za Rijeku, pa se ne može ustvrditi da li je on postojao i ranije. Isprva su fiumani živjeli u starom gradu na desnoj obali Riječine. Danas su, kao i govornici ostalih riječkih govora, raspršeni po gradu. Fiumanski idiom ograničen je na privatnu sferu i neformalnu komunikaciju.
A casa mia si parla il fiuman. A casa mia si ha sempre parlato il fiuman. E quando sono per me stesso, i miei genitori, mia mamma e mio papà mi hanno insegnato il fiuman. E così pure la mia nonna, i miei parenti, tanti amici. Una volta a Fiume, parlo della fine degli anni 50, di quel che mi ricordo degli anni 60, la gran parte della gente, parlo del centro città a Fiume, molti parlava in fiuman. Danas se točan broj Fiumana ne zna, jer Fiuman kao nacionalnost ne postoji. Izjašnjavaju se Italijanima, Hrvatima ili kao neka druga nacionalnost. Mi comunque diciamo che con i turisti italiani parlo in lingua italiana, ma ho anche diversi parenti in Italia che sono andati via di Fiume e con cui continuo a comunicare in questo bellissimo dialetto. Mi ho anche tanti amici in Istria con cui parlo il fiuman, loro mi risponde in istrian, che è parecchio simile, per non dire identico al dialetto fiuman. Parlo anche con gente di Kerse, di Lucin, persino con l'ex palacestista di Zara, con il Giuseppe Pino Gergia, usiamo sentirsi per telefono e parliamo in questo dialetto di origini venete. Čuli smo čakavski, cakavski, fiumanski, idiome koji su se govorili u Rijeci i koji se i danas govore u nekim prilikama i u nekim sredinama. Najdominantnija čakavica, onda kada ona postaje jezik grada, to je u vrijeme Riječkog karnevala. Ali inače, društvena komunikacija u Rijeci najčešća na riječkom urbanom idiomu, koji nije čakavski. On se zapravo temelji na razgovornom stilu hrvatskog standardnog jezika, ali ima lokalna obilježja i to često ona čakavskog podrijetla. Najprepoznatljivija sintagma iz riječkog govora bi bila šta da, ali evo navešću nekoliko još primjera koji bi bili karakteristični. Recimo, biš išla sa mnom napraviti džir po Mololongu, ili ste bila po špežu, ili išla sam na placu po pomidore. To je to što mi pada za sad na pamet. Ti čakavizmi su prisutni u tome idiomu, a ono po čemu je on najpoznatiji, to je kalk šta da, šta ne, načinjen prema čakavskim konstrukcijama, ča da, ča ne, ali i ostalim nekim čakavizmima koji su tipični za riječki urbani govor. A što će biti s pravim čakavcima i hoće li ih u budućnosti biti? Moj sin, na njega sam uspela prenest, koji na kćer je tu taj čakavski govor, i mi čim se vidimo, mi tako govorimo. I to je nešto tako krasno, to je teplo oko srca. Ima li još ljudi koji se trude, kao naš kolega Andreja, govoriti fiumanski? A casa mia, mi go due fie, go tre nipoti, e mi da loro che parlo il fiuman, così che le mie fie le parla il fiuman molto bene, le ha sui 30 anni, e le mie nipotine, che ne ho tre, mi con loro comunico in fiumane. Dunque è una lingua sempre molto sentita, molto parlata in questa mia famiglia Marsanici. Dok je ovakvih entuzijasta, živjeće i mali jezici. Šta da? Ili ipak, šta ne?